Lijep pozdrav! Danas radimo švalcart tortu. Za početak procijedimo višnje i pustimo sa strane da se dobro procijede. Radimo bijelu kremu, u 70 dl mlijeka stavimo 2 pudinga i 4 žlice šećera. Pustimo kremu da se ohladi. Radimo biskvit, 5 jaja, odvojimo žutanjke od bjelanjka. Bjelanjke miksamo u čvrsti snijeg. U žutanjke dodajemo 15 žlica šećera i miksamo dok ne dođe bljeto žuta boja. Dodajemo 15 žlica ulja, 15 žlica mlijeka, 15 žlica brašna. Sve dobro izmiješamo i nakon toga dodajemo prašak za pecivo, te više ne miksamo sa mikserom, već lagano promiješamo ručno. U smjesu dodajemo snijeg od bjelanjka, bjelanjak dodajemo postepeno i miješamo ga ručno. Smjesu izlijemo u kalup kojeg smo obložili papirom za pečenje. Biskvit pečemo na 180 stupnjeva dok lagano ne porumeni. Radimo kremu u kojoj koristimo sok od višnje umjesto mlijeka. U nju ne stavljamo šećer, već samo 2 pudinga. Razlog je taj jer je sok od višnje sam po sebi već dovoljno sladak. U hlađenu bijelu kremu stavljamo 100 g maslaca i 100 g margarina. Dobro izmiješamo dok se maslac sam ne rastopi. Kada je biskvit gotov, pustimo ga da se ohladi. Nakon toga režemo ga na 3 jednaka dijela. Radi sočnosti možete ga malo preliti čajem od čipka. Nakon toga dodajemo sloj kreme od višnje. Radimo pola litre šlaga, te taj šlag dodajemo u bijelu kremu. Ono što sam zaboravio reći je to da crvenu kremu raspodijelimo na 2 jednaka dijela, a bijelu kremu raspodijelimo na 3. Nakon toga dodajemo bijelu kremu. Stavljamo biskvit. Stavljamo ponovno red crvene kreme. Na jedan dio torte možete staviti višnje u komadu. Stavljamo ponovno bijelu kremu. I stavljamo zadnji red biskvita. Lagano ga natopimo sa čajem od čipka. Te zadnji sloj bijele kreme. Tortu ukrasimo po želji. Ja sam stavio višnje na onu stranu polovice gdje su i unutar kolača. Za kraj ukrasimo tortu sve okolo i to je to. Dobar tek!